bomba torta sastojci kora, 4 jajeta, 4 kašike šećera, 1 kašika brašna, 7 kašika mlevenih oraha, preliv za koru, 1 šoljica skuvane i procedjene kafe fil, 250 g mlevenog plazma keksa, 150 g mlevenih horaha, 2 dl Coca-Cola, 250 g margarina, 250 g prah šećera, 100 g čokolade dekoracija, po želji krem šlak od čokolade ili slatka pavlaka priprema kora. Jaja pena sto umutiti sa šećerom pa na kraju varjačom umešati brašno i orahe. Smesu uliti u obložen okrugli pleh br 26 i peći na 180 stepeni 20 25 minuta. Pečenu koru kada se ohladi preliti kafom. Fil, keks pomešati sa orasima preliti koka kolom i sve dobro izmešati. Margarin umutiti penasto sa prah šećerom pa mikserom sjediniti sa prethodnom smesom. Fil podeliti na dva dela i u jedan deo dodati na pari otopljenu čokoladu. Filovanje, kora tamni fil, svetli fil. Tortu po želji ukrasiti čokoladnim šlag kremom ili slatkom pavlakom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe